Dakle, po svim glasovima koje možemo čuti iz samog HDZ-a i po onome što izlazi u medijima, sasvim jasno da netko mora odgovarati, a taj netko ipak kao najomraženiji Frano Barbarić, jer on nema samo ovu aferu Plin za cent koju je razotkrio naš kolega Troskot na N1 televiziji, nego ima i aferu, dakle, bespravne gradnje koju je također Troskot iznio u javnost, a onda obrađivali mediji poput Nove TV ili 24 sata. Dakle, on je netko ko u ovom trenutku najlošije figurira u javnosti. Ja sam uvjeren, dakle, da su i Vujnovac i Plenković svjesni toga da ako žele zadržati vlast, ako žele zadržati kontrolu nad gospodarskim procesima u Republici Hrvatskoj, da će Barbarića morati smijeniti. I on je prva žrtva ove afere koju je razotkrio Most i ove naše aktivnosti koju smo imali tijekom ljeta. Ja sam zbog toga sretan što Barbarić odlazi, ali to naravno nije dovoljno. Nama građani trebaju dati takvo povjerenje na izborima da se u potpunosti obračunamo sa ovim hvarskim kartelom.